Svakako da svi mi koji imamo male bašte ili male porodične plastenike nastojimo sa jedne stabljike paradajza dobiti što više plodova. To postižemo sadnjom različitih sorti, obilnom prihranom, ali i načinom uzgoja, odnosno načinom vođenja stabla. Evo konkretno ovo stablo, to je sorta crvena kruška i ono je sada visoko oko nekih 50 cm i još uvijek ga vodim na jednoj stabljici. Znači ovdje imam prvi sprat sa nekih 5-6 cvjetova, a ovdje je drugi sprat sa isto toliko cvjetova. Znači već na ovih pola metra imat ću 10-ak plodova paradajza. Obzirom da ja paradajz vodim na visinu od oko 2 metra, znači bit će tu sasvim solidnog roda. Međutim, rod se može udvostručiti, pa čak u nekim slučajevima i utrostručiti ukoliko ga vodimo na jedan drugi način. Ovdje ova stabljika, to je ista sorta paradajza. Evo vidite, na prvom spratu tu već imam prvi zametak, a evo drugog sprata sa isto tako dosta cvjetova. Ja sve zapirke kidam, znači evo ovdje se vide ti ožiljci, kidam ih dok su još mali i bolje ih je kidati dok su najmanji, jer ostaje ovdje najmanja rana koja vrlo brzo zacijeli. Znači nema nekih velikih posljedica po stabljiku. Ali ovdje na nekoj visini od oko 40 cm došlo je do račvanja. Znači ovo nije klasični zaperak i ja sam ga zato i ostavio, jer takvi zaperci obično su vrlo krupni i imaju debljinu osnovne stabljike. Znači ovaj paradajz za sada ide na dvije osnovne grane, što ne znači da na jednoj od ovih grana neću ostaviti i treću. Ona će se vjerovatno pojaviti na nekoj visini od 70-80 cm. Nekih sorti paradajza, to je praktično sortna osobina. Ovo je poznata sorta američki krompir koji mi prosto zovemo Amerikanac. I evo vidite, on je već prije prvog sprata razvio račve i on praktično ide na dvije osnovne grane. Ovdje se razvija krupan zaperak. Njega sada mogu kidati, a mogu ga i ostaviti. Znači da ovu bočnu granu, osnovnu granu, ponovo vodim na dvije grane, a ovu bi ostavio samo da ide samostalno, bez bočnih grana. Ako je to kod njega sortna osobina, evo svaka stabljika je praktično kod prvog sprata formirala račve i ja Amerikanac obavezno vodim na ove dvije osnovne stabljike. Ovdje se razvija i treća, međutim to je preblizu i zbog toga ću ovaj zaperak kidati. Znači neću dozvoliti račvanje ove jedne osnovne bočne grane do neke visine od 60-70 cm, jer bi, ukoliko bi ostavio, odnosno da sam ostavio i ovaj zaperak, ovdje bilo previše zagušeno. Ovo je isto sorta crvena kruška i evo vidite gdje ona razvija ovaj vrlo jaki zaperak. To je previše nisko, jer to je praktično ispod prvog sprata i zbog toga ću ja njega sada zalomiti. On jeste malo krupniji, međutim evo vidite, zaperak vrlo lako puca. Ukoliko se ne može zalomiti,
to treba lagano osjeći skalpelom ili vrlo oštrim nožićem. Evo vidite da nisam otkinuo ovu granu, evo ovdje su se bili formirali cvjetni pupoljci. Međutim, to je previše nisko i zbog toga ju kidam. A ovdje je praktično prvi sprat. Znači, drugi sprat će biti, evo, ovdje, a to je neka visina od nekih 40-50 cm. Ovdje se isto tako razvija zaperak i njega ću kidati. Znači, neću, obzirom da je ovo dosta niska stabljika, neću ostavljati bočnu granu sve do neke visine od nekih 60 cm. Znači, jednostavnim vođenjem paradajza na 2 osnovne ili 3 osnovne grane mi praktično udvostručujemo rod, jer ova jedna grana koja je u suštini debela kao i osnovna stabljika donijeće isto toliko roda. Praktično sa 2 ove osnovne grane mi ćemo udvostručiti rod. Ukoliko na jednoj od ove 2 grane ostavim još jednu, logično je da će rod biti mnogo veći. Ovo znači da takav paradajz sa praktično 2 ili 3 osnovne stabljike ne možemo voditi uz jedan konop i za svaku ovu stabljiku treba postaviti jedan konop, jer tu će biti ogroman rod. U pojedinim trenucima možda bude i nekoliko kilograma paradajza i to jedan konop apsolutno ne može izdržati i zato je bolje odmah postaviti 2 odnosno 3 konopa. Konope je najbolje postaviti od početka ili bar što više, jer na taj način mi ćemo ovaj paradajz voditi u obliku lepeze, što znači da i u gornjem dijelu ne može doći do zagušenja, da će sunčeva svjetlost moći prodrijeti u kompletnu krošnju i naravno oprašivanje je mnogo lakše i uspješnije. Paradajz praktično treba umotavati u ovaj konop uvijek na istu stranu i preporučeno je da to bude u obliku, odnosno u smjeru kretanja kazaljke na satu. Konopi idu više vrhu, gore ih treba razmaknuti kako bi krošnja dobila oblik lepeze. Raspoređena krošnja donijeće izuzetno velik broj krupnih plodova. Vođenje paradajza na 2 ili 3 osnovne grane traži i veću prihranu. Znači, morat ćemo takav paradajz obilnije prihranjivati, ali i češće.